Neke zemlje ne otkrivaju svoju istinu turistima, ne pokazuju je kroz razglednice, luksuzne hotele ili sunčane plaže. Istina se skriva iza zatvorenih vrata, iza pogleda koji šute, iza tradicija o kojima se rijetko govori naglas. U Tunisu i Pakistanu žene žive u istom religijskom okviru, ali njihova svakodnevica ne izgleda isto. U jednoj zemlji modernost i tradicija pokušavaju koegzistirati, u drugoj tradicija ima mnogo dublje korijene. Pitanje nije tko je slobodniji. Pitanje je kako stvarno izgleda njihov život. Ako te zanimaju skrivene stvarnosti o kojima se rijetko govori, pretplati se. Danas ne gledamo turistički dokumentarac, ne gledamo političku analizu, gledamo svakodnevicu, stvarne žene, stvarne odluke, stvarna ograničenja i stvarne snove. Ovo je priča o dvije zemlje i o tišini koja ih povezuje. Tunis na prvi pogled izgleda drugačije od onoga što mnogi zamišljaju kada pomisle na muslimansku zemlju. U glavnom gradu vidjet ćeš žene bez marame kako hodaju uz žene koje nose hidžab. Kafići su puni mladih ljudi. Sveučilišta su prepuna studentica. Na papiru, Tunis je jedna od najliberalnijih zemalja Sjeverne Afrike. Nakon revolucije 2011. godine, mnoge su se stvari promijenile. Zakon daje ženama određena prava koja su u drugim državama regije nezamisliva. Razvod je legalan, obrazovanje je dostupno. Žene rade kao odvjetnice, liječnice, profesorice. Ali zakoni i stvarnost nisu uvijek ista stvar. U privatnom prostoru, iza zatvorenih vrata, tradicija i dalje ima snažan glas. Obitelj je središte društva. Čast obitelji često je važnija od osobnih želja. Mlada žena može studirati, može raditi, ali pritisak da se uda i ispuni očekivanja obitelji nikada potpuno ne nestaje. Mnoge djevojke odrastaju između dva svijeta. Jednog modernog, koji vide na društvenim mrežama, i drugog tradicionalnog, koji ih čeka kod kuće. Ako te zanimaju skrivene stvarnosti o kojima se rijetko govori, pretplati se. U urbanim područjima sloboda je vidljivija. U manjim gradovima i selima pravila su jasnija. Odjeća, ponašanje, način govora, sve ima svoje granice. Nije riječ o otvorenoj zabrani, riječ je o suptilnom pritisku, o pogledima, o komentarima susjeda, o tišini za stolom kada se spomene određena tema. Tunižanske žene često balansiraju. Znaju koliko daleko mogu ići, znaju kada treba stati. To je vrsta nevidljive inteligencije koju razvijaju godinama. U isto vrijeme postoji i druga strana. Nova generacija koja ne želi samo balansirati. Žene koje pokreću startupe. Umjetnice koje otvoreno govore o društvenim tabuima. Novinarke koje istražuju teme o kojima se prije nije smjelo govoriti. Internet je otvorio prostor koji prije nije postojao. Ali sloboda na internetu ne znači uvijek slobodu u stvarnom životu. Jedna djevojka može imati 1000 pratitelja na Instagramu, ali kod kuće mora objasniti zašto se vratila kasnije nego što je planirano. Postoji razlika između javne slike i privatne stvarnosti i upravo tu razliku mnogi ne vide. Tunis nije crno-bijela priča. Nije ni potpuno slobodan, ni potpuno zatvoren. To je prostor pregovora. Svaki dan, svaka odluka, svaki odnos. Žene u Tunisu nisu samo žrtve tradicije, ali nisu ni potpuno oslobođene njezina utjecaja. Njihova snaga često se ne vidi u velikim gestama, vidi se u sitnim odlukama, u izboru studija, u načinu na koji razgovaraju s roditeljima, u tome kako grade vlastiti identitet bez da potpuno odbace obitelj. To je tiha borba, bez velikih naslova, bez međunarodnih kampanja. Samo svakodnevni kompromisi i svakodnevna hrabrost. Ali Tunis je tek prvi dio ove priče. Jer ono što izgleda kao suptilan pritisak, u drugoj zemlji može imati potpuno drugačiju težinu. U Tunisu postoji još jedna stvarnost o kojoj se rijetko govori naglas. Nije vidljiva na ulici,
Ne vidi se na sveučilištima, ne vidi se u modernim kafićima, ali postoji pritisak braka. Pritisak, za mnoge mlade žene pitanje nije hoće li se udati. Pitanje je kada i za koga. Obitelj često ima važnu riječ u toj odluci, ne kroz prisilu, već kroz očekivanje, kroz suptilne razgovore, kroz usporedbe s rođakinjama koje su se već udale, kroz pitanja koja se ponavljaju na obiteljskim okupljanjima. Vrijeme postaje faktor. Godine postaju tema. I polako, bez da to primijete, mnoge žene počinju osjećati kako se prostor izbora sužava. Postoji i tema o kojoj se gotovo nikada ne govori javno. Intimnost prije braka. Službeno, društvo je konzervativno. U praksi, stvarnost je složenija. Gradovi poput Tunisa ili Suse imaju drugačiju dinamiku od manjih mjesta. Mladi izlaze. Upoznaju se, stvaraju veze. Ali granice su nejasne. Nema jasnog pravila. Postoji samo reputacija. Jedna pogrešna glasina može trajati godinama. Jedna fotografija može promijeniti percepciju cijele obitelji i zato mnoge djevojke uče kako balansirati između želje i opreza. Kako živjeti dvostruki život bez da ga netko nazove lažnim? Online su slobodnije. Offline su opreznije. Postoji i ekonomska dimenzija. Nezaposlenost mladih u Tunisu je visoka. Mnoge žene, čak i s diplomom, teško pronalaze stabilan posao. Financijska neovisnost često određuje razinu osobne slobode. Bez vlastitih prihoda, izbori postaju ograničeniji. Neke se vraćaju živjeti s roditeljima. Neke odgađaju brak jer nemaju sigurnost. Neke prihvaćaju brak kao oblik stabilnosti. To nisu jednostavne odluke. To su odluke koje se donose pod pritiskom stvarnosti. Tunis ima snažan ženski pokret. Postoje organizacije koje se bore za prava žena. Postoje javne rasprave. Postoji glas. Ali taj glas ne dopire uvijek do svakog doma. U ruralnim područjima tradicionalne norme i dalje imaju snažan utjecaj. Razlika između grada i sela može biti ogromna. U jednom prostoru djevojka može putovati sama, u drugom to je nezamislivo. Tunis je zemlja kontrasta. Moderna ustavna prava i duboko ukorijenjena očekivanja. Otvorene debate i privatna šutnja. Žene koje ruše barijere. I žene koje se tiho prilagođavaju sustavu. Ali bez obzira na razlike, jedna stvar je zajednička. Sve moraju razumjeti pravila igre. Čak i kada ih žele promijeniti. I dok Tunis balansira između prošlosti i budućnosti, postoji zemlja gdje je taj balans daleko teži i gdje tradicija ima mnogo tvrđu strukturu. U Pakistanu je okvir drugačiji. Religija nije samo dio društva. Ona je njegov temelj. Zakoni, obrazovni sustav, obiteljske norme, sve je snažno povezano s tradicijom. Na prvi pogled razlika između Tunisa i Pakistana možda nije očita. Obje su muslimanske zemlje. Obje imaju bogatu povijest. Obje imaju mladu populaciju. Ali svakodnevica žena u Pakistanu često je oblikovana jasnijim pravilima. U mnogim dijelovima zemlje odjeća nije pitanje osobnog izbora. Ona je očekivanje. U urbanim centrima poput Karačija ili Lahorea može se vidjeti više raznolikosti. Ali čak i tamo granice postoje. U ruralnim područjima tradicija ima čvršću strukturu. Obitelj ima snažan autoritet. Odluke o braku često uključuju cijelu širu obitelj. Ponekad i zajednicu, ljubav nije uvijek početna točka. Stabilnost i reputacija često imaju veću težinu. Djevojke odrastaju svjesne da njihovo ponašanje predstavlja cijelu obitelj. Pogled, ton glasa, način hodanja, sve ima značenje. U nekim regijama obrazovanje djevojčica i dalje je izazov. Ne zbog nedostatka sposobnosti, već zbog prioriteta. Obitelj s ograničenim resursima ponekad bira ulagati u obrazovanje sinova. To ne znači da nema obrazovanih žena. Pakistan ima liječnice, profesorice, poduzetnice. Ali pristup nije jednako raspoređen.
postoji i snažna razlika između društvenih slojeva. U višim slojevima žene mogu imati znatno više slobode. Putovati, raditi, studirati u inozemstvu, dok u drugim sredinama osnovna kretanja zahtijevaju dopuštenje. U mnogim obiteljima zaštita je ključna riječ. Roditelji vjeruju da štite svoje kćeri. I u njihovoj perspektivi to je čin brige. Ali zaštita i kontrola ponekad postaju teško razdvojivi pojmovi. Jedna od najsnažnijih društvenih sila u Pakistanu je koncept časti. Čast obitelji povezana je s ponašanjem žena. To stvara dodatni pritisak. Ne uvijek kroz otvorenu prijetnju, već kroz kolektivnu odgovornost. U takvom sustavu individualne odluke rijetko su potpuno individualne. Internet i društvene mreže polako mijenjaju dinamiku. Mlade žene vide drugačije modele života, drugačije odnose, drugačije mogućnosti. Ali između online svijeta i stvarnosti često postoji duboka razlika. U nekim sredinama čak i digitalna sloboda ima granice. Obiteljski nadzor može biti stvaran. Očekivanja su stalna. Pakistan je zemlja velikih kontrasta. Od metropola do izoliranih sela. Od progresivnih obitelji do izrazito tradicionalnih zajednica. Ne postoji samo jedna priča, ali postoji zajednička nit. Tradicionalni okvir je čvršći, vidljiviji, strukturiraniji. I dok Tunis pregovara s tradicijom, u Pakistanu tradicija često postavlja uvjete pregovora. U Pakistanu mnoge žene vrlo rano nauče čitati prostor oko sebe. Nije riječ samo o pravilima. Riječ je o atmosferi, o tišini u prostoriji, o tonu kojim netko izgovara njihovo ime. Od malih nogu djevojčice promatraju majke. Uče iz njihovih reakcija. Iz onoga što je dopušteno. I iz onoga što se nikada ne izgovara naglas. Za mnoge, sloboda nije pitanje prava, već pitanje sigurnosti. Ako je okruženje stabilno, granice su podnošljive. Ako je nestabilno, granice postaju strože. Jedan od najvećih unutarnjih konflikata nastaje između osobnih snova i obiteljskih očekivanja. Mlada žena može željeti karijeru, može željeti putovati, može željeti birati partnera sama, ali želja često mora proći kroz filter obitelji. To ne znači da obitelji uvijek nameću odluke, ali njihovo mišljenje ima težinu. U mnogim slučajevima kompromis je način preživljavanja. Ne otvorena pobuna, ne dramatičan prekid, već prilagodba. Mnoge žene razvijaju snažnu unutarnju otpornost. One znaju kada govoriti i kada šutjeti, znaju koje bitke birati, a koje preskočiti. U urbanim sredinama postoji nova generacija koja polako pomiče granice. Žene koje rade u medijima, u tehnologiji, u umjetnosti. Ali čak i one često balansiraju između javne slike i privatne stvarnosti. Jedna žena može voditi tim u velikoj kompaniji, ali kod kuće se i dalje očekuje da poštuje tradicionalne norme. Ta dvostrukost nije uvijek vidljiva izvana, ali ona oblikuje svakodnevni život. Ako te zanimaju ovakve stvarne priče o životu iza društvenih normi, pretplati se. Pakistan nije samo priča o ograničenjima. To je i priča o snazi, o ženama koje unutar sustava pronalaze prostor, o majkama koje žele drugačiju budućnost za svoje kćeri, o studenticama koje se bore za obrazovanje. Ali razlika u odnosu na Tunis ostaje jasna. U Tunisu postoji prostor za javnu raspravu. U Pakistanu, u mnogim sredinama, rasprava se odvija tiše, unutar obitelji, unutar zatvorenih krugova. U nekim dijelovima zemlje i dalje postoje tradicionalne prakse koje ograničavaju izbore žena. U drugima se vidi snažan napredak. Pakistan nije jedna slika. On je složen mozaik, ali okvir je čvrst i svaka žena mora pronaći vlastiti način da u njemu diše. Dok Tunis balansira između prošlosti i modernosti, Pakistan pokazuje koliko snažno tradicija može oblikovati svakodnevni život. Na površini, Tunis i Pakistan dijele istu religijsku osnovu.
Ali svakodnevni život žena u tim zemljama pokazuje koliko isti okvir može izgledati potpuno drugačije. U Tunisu tradicija i modernost pregovaraju. U Pakistanu tradicija često određuje uvjete tog pregovora. U Tunisu žena može sjediti u kafiću bez da privuče pažnju. U nekim dijelovima Pakistana isti prizor bi izazvao pitanja. U Tunisu javna rasprava o pravima žena postoji. U Pakistanu se ta rasprava češće vodi unutar zidova doma. To ne znači da jedna zemlja ima bolje žene ili slabije žene. Razlika nije u snazi pojedinki. Razlika je u prostoru koji im je dostupan. U Tunisu prostor je širi. Nije potpuno slobodan, ali je fleksibilniji. U Pakistanu prostor može biti uži. Jasnije definiran. Čvršće strukturiran. Tunižanka može balansirati između dva svijeta. Pakistanka često mora birati unutar jednog. U Tunisu se identitet može graditi kroz kompromis. U Pakistanu identitet se često gradi kroz prilagodbu. Ipak unutar tih razlika postoji zajednička nit. Obitelj je središte. Čast ima težinu, očekivanja su stvarna. I u obje zemlje žene razvijaju nevjerojatnu sposobnost snalaženja. Snaga se ne pokazuje uvijek kroz pobunu. Ponekad se pokazuje kroz tiho preživljavanje, kroz male pomake, kroz odluke koje izvana izgledaju neprimjetno. Jedna studentica u Tunisu može se boriti za profesionalnu karijeru bez da prekine veze s obitelji. Jedna studentica u Pakistanu može se boriti za pravo da uopće studira. To su različite borbe, ali obje zahtijevaju hrabrost. Najveća razlika možda nije u zakonima, već u društvenoj dinamici. U Tunisu postoji osjećaj promjene. U Pakistanu postoji osjećaj strukture. Jedna zemlja traži ravnotežu između prošlosti i budućnosti. Druga još uvijek čvrsto drži prošlost kao temelj stabilnosti. Ali nijedna priča nije jednostavna. Ni Tunis nije potpuno slobodan. Ni Pakistan nije potpuno zatvoren. Postoje progresivne obitelji u Pakistanu, postoje konzervativne zajednice u Tunisu. Stvarnost je složenija od stereotipa. I upravo zato ova usporedba nije natjecanje. To je pokušaj razumijevanja. Dva sustava. Dva ritma promjene. I milijuni žena koje svakodnevno traže svoj prostor unutar njih. Priča o Tunisu i Pakistanu nije priča o tome koja je zemlja naprednija. Nije ni priča o tome gdje je život lakši. To je priča o prostoru. O prostoru koji društvo daje ženama i o prostoru koji one same uspiju stvoriti unutar tog društva. U Tunisu taj prostor ponekad izgleda širi, ali i dalje ima granice. U Pakistanu taj prostor može biti uži, ali unutar njega postoje žene koje pomiču zidove, polako, gotovo neprimjetno. Sloboda ne izgleda isto svugdje. Ne mjeri se uvijek istim pravilima. Za nekoga je sloboda studirati. Za nekoga je sloboda birati partnera. Za nekoga je sloboda jednostavno govoriti bez straha. Tunis i Pakistan pokazuju da ista religijska osnova ne znači istu društvenu stvarnost. Pokazuju koliko povijest, politika i kultura oblikuju svakodnevni život. Ali iznad svega pokazuju otpornost. Otpornost žena koje se prilagođavaju, koje pregovaraju, koje sanjaju čak i kada je prostor ograničen. Možda najveća razlika između ove dvije zemlje nije u zakonima ni u odjeći, već u ritmu promjene. Jedna zemlja se mijenja brže, druga sporije, ali obje se mijenjaju. I iza svake statistike, iza svake rasprave stoje stvarni životi, stvarne odluke, stvarni kompromisi. Ako želiš još ovakvih dokumentarnih priča koje otkrivaju skrivene stvarnosti svijeta, podrži video lajkom i pretplati se. Jer razumijevanje počinje slušanjem, a svaka zemlja ima priču koju vrijedi čuti.